edustaja Maletićille. Olkaa hyvä. Zahvaljujem predsjedavajuća, pozdravljam povjerenicu i posebno čestitam izvjestiteljici kolegici Romani Tomc na ovom izvrsnom izvješću. Ona je zapravo i obilazila države članice kako bi se uvjerila u kvalitetu provedbe i probleme s kojima se države članice susreću i zato imamo ovako kvalitetno i dobro izvješće. Hvala na tome. Inicijativa za zapošljavanje mladih daje jednu važnu poruku mladima, a to je da ih stavljamo na prvo mjesto i da nam je jako važno njihovo zapošljavanje i stjecanje novih znanja i vještina kako bi se što lakše i bolje i brže mogli zaposliti. Ono što ovo izvješće jasno pokazuje je da nedostaju konkretnije mjere i aktivnosti koje se rade u suradnji s mladima i koje bi što bolje i kvalitetnije odgovorile na njihovu potrebu. Tako smo recimo u Republici Hrvatskoj čuli od mladih da bi htjeli više mjera poput inkubatora na fakultetima koji će ih potaknuti na realizaciju ideja i samozapošljavanje ili recimo stručno usavršavanje, ali tijekom studiranja i školovanja kako bi bili spremni za rad po završetku školovanja, a ne tek tad počeli učiti raditi. Hvala. Kiitos. Ja sitten edustaja Kahn, olkaa hyvä. Madam President. In the years after the financial crisis, almost 1 in 5 young people in the UK were not in education.